Ja se zovem Maja Sever, novinarka sam Hrvatske radio televizije, dakle javnog servisa i predsjednica Sindikata novinara Hrvatske. Te dvije stvari jako su važne zapravo u mom životu, jer te dvije stvari su svojevrsna borba za bolje društvo, za bolju profesiju. Rad na javnoj televiziji za mene je iznimno važan, jer smatram da je javna televizija važna za svako društvo, a posebno za ovo naše društvo. I ono što od novinarstva iskreno želim, želim raditi na javnom servisu, jačati ga i činiti ga boljim, poštenijim, profesionalnijim, neovisnijim. Što se tiče moje pozicije na čelu Sindikata novinara Hrvatske, također mislim da je to jedna važna, važna stvar u mom životu, jer je to način, to je kanal kojim se mogu boriti za ženska prava, radnička prava, prava novinara, štititi radnička prava, time egzistenciju novinara i novinarki, i to je sigurno put do slobodnog, jačeg, neovisnog novinarstva koji je izuzetno važan za sve nas.